kao što znate ili ste načuli, napravljene su neke promjene u odnosu na ovaj zimski dio. Momčad od danas preuzima gospodin Ferdo Milin, koji je naš novi glavni trener. Isto tako, još uvijek vezano za ovaj igrački kadar, traju neke rošadine, tako nazovem, i razgovori. Manje više posao momčadi ostaje isti. Pripreme će nastaviti se jednim dijelom i u Medulinu. Krećemo 10. siječnja za Medulin. Tako da, evo, ukratko, to je to nešto vezano za ovaj prvi dio. Ne znam, imate li baš... Isto tako bi volja na jedan način čestitati treneru Rosasu, stožeru njegovom koji je radio s njim i igračima koji su napravili ovako jako dobar rezultat, da na jedan način meni je sad možda malo i teže, jer moramo sve to potvrditi, puno vam je lakše kad dolazite u sredinu, kad je lošije nekakav rezultat pa idete ispraviti, tu imate neke kredita. U ovom trenutku ja sam svjestan toga da ga ja nemam, svjestan sam čak i da ste i možda i skeptični, ali što se kaže, vrijeme će sve pokazati, jer što je rekao i naš dragi Stipan, bio sam u puno, puno gorim situacijama u prošlosti, pa smo napravili rezultat. Da, čestitam. Pretpostavljamo da ne bi tu trebali biti ugroženi, ali u kojem smjeru vidite način igre Šibenika u drugom dijelu sezone? Ajmo. Šibenik je u prvom dijelu sezone igrao vrlo atraktivan nogomet, dopadljiv. O sustavima i tome, iskreno, nisam neki pobor nekog sustava. Znači, više volim se adaptirati na igrače koje imam, pa ću na račun toga raditi sustav. Meni su bitni nekakvi zahtjevi koje ja postavim pred igrače, odnosno nekakva vrsta zamisli taktičke kako dobiti utakmicu. Bilo igra protiv, ne znam, županijske lige ili protiv, ne znam, velikih ekipa ili u Hrvatskoj ili u Europi.